Pozdrav, bok, hvala ti na dolasku, moje ime je Darko, a ovo je podcast o fotografiji i svemu oko nje. Ovaj puta nastavak epizode od prošlog puta o blicevima, to jest bljeskavicama. Zadnji puta ovdje je bilo riječi o osnovnim stvarima što se tiče bliceva, a danas će biti više oko naprednih postavki, načina upotrebe i funkcionalnosti samih bliceva, bljeskalica, kako ih upotrebljavati, šta se može dodatno još s njima i naprednije možda nešto da nije samo ono klik, to je to, radi samo od sebe koliko toliko. Prva stvar koju bi od zadnji puta napomenuo je da postoje dodatne funkcionalnosti unutar samih bliceva novih koliko toliko, rekao bi da je to 10-20 godina već prisutno, tako da tu u tom vremenskom periodu novih, ali na novim modelima na svim novim modelima je to prisutno. Prva stvar je TTL, Through the Lens funkcionalnost, gdje će sama bljeskalica u suradnji sa fotoaparatom moći odrediti koliko je svjetla u stvari potrebno, to jest koliko jako mora bljesnuti. I ovo je na neki način onako automatski mod rada, što bi možda istina bilo bolje postavljeno da je u onim osnovama, ali je dodatna funkcionalnost koju bi svakako tu bolje pretumačio. TTL znači da će prvo bljeskalica napraviti predblic koji će fotoaparat provjeriti kako je u stvari osvjetljena scena, to jest ono što se fotografira, prema tome podesiti ponovo koja je u stvari stvarna vrijednost snage za sljedeći blic i opaliti blic u toj primjerenoj snazi da je scena dobro osvjetljena. I u većini slučajeva to radi čisto ok u smjeru da je ono što se fotografira, ono što je u kadru osvjetljeno dobro. Onako, onih 18% sive dobro. Tako da tu je riječ o automatici koja je slično kao što se i kad se upotrebljava automatski mod rada općenito na fotoaparatu, nema puno nekih devijacija, da li što se tiče dramatike, da li što se tiče nekih mračnih dijelova, svjetlosti i ostaloga, nego dobijemo pristojnu fotografiju koja nekad može biti malo onako dosadna. Tu svakako imamo i na fotoaparatu ove kompenzaciju ekspozicije koja ide od minus nešto trećina, plus trećina, ovisi što želimo. Također ovo možemo postaviti i za osvjetljenje putem TTL-a na isti način kompenzirati da li malo dodatno svjetlije, to jest dodatnu jačinu svjetla na blicu ili manje. Evo, to je što se tiče te napredne funkcionalnosti na blicu, da blic u suradnji s fotoaparatom sam izračunava koliko jako treba biti samo svjetlo kad se okine, kad se napravi fotografija. Druga stvar, to jest druga funkcionalnost napredna što se tiče bliceva je, po meni barem, interesantnija. Riječ je o HSS-u, High Speed Sync, gdje zadnji put kad smo objašnjavali osnove je bilo spomenuta ono ograničenje vremena sinhronizacije sa vremena ekspozicije sa samim blicom, to jest brzine zatvarača, koliko može brzo biti otvoren, to jest koliko brzo te zavjesice na zatvaraču ispred senzora, ispred filma se otvaraju da se ipak može osvijetliti cijela scena. HSS tu dodaje
mogućnost da se ide iznad onih spomenutih jedne 200-tinke, 1/250, 1/160, ovisno o modelu i ovisno o brendu kako ko već ima postavljeno. Znači da se ide i na puno kraća vremena ekspozicije koja budu opet uz blic dobro osvjetljena, da nema onih tamnih dijelova na fotografiji gdje se vidi da je samo jedan dio fotografije dobro osvjetljen. Tu se može ići do jedne 4000-inke, jedne 8000-inke obično i tu stvarno onda više nema toliko problema, jer riječ je o funkcionalnosti da se ne osvjetljava putem jednog okidanja blica, to jest samo jednog blica, nego kako ove zavjesice prema puno većim brzinama 4000-inka ili tako, više niti ne otvaraju do kraja uopće cijeli senzor, nego doslovno samo jedna crtica putuje da je otvoren senzor u tom trenutku, to jest film, i kroz to putovanje tog zatvarača se u stvari okida više vrlo kratkih bliceva, u smislu vrlo kratkih, okom ih nije moguće vidjeti, gdje će svaki dio senzora biti osvjetljen jednim blicom i na kraju će cijela scena biti u potpunosti osvjetljena uz pomoć bljeskalice. Tako da ovo je svakako potrebno, sinhronizacija dobra između fotoaparata i blica koji to omogućuje. I dodatno što se može napomenuti je da, iako se tada može i pri vrlo jarkim svjetlosnim uvjetima napraviti fotografija, ovo poprilično troši bateriju. I naročito ono vrijeme ponovnog recikliranja da se može ponovo blic okinuti. Tako da tu je dobro biti oprezan s tim dijelom. Blic sam po sebi će se možda čak kod par takvih fotografija uz HSS poprilično zagrijati i ovo je nešto što se upotrebljava tu i tamo kad je stvarno potrebno. Ali omogućava čak i usred bijela dana da se dodatno vidi osvjetljenje uz pomoć blica, to jest dosvjetljavanje. U tom slučaju, ako već imamo dan, nije nam potrebno radi samog svjetla, nego da nešto dosvijetlimo. Tako da, ta druga funkcionalnost napredna, koju bih napomenuo, je svakako HSS. Ok, to je što se tiče tog hardware-softverskog dijela samog blica. Sad, napredne stvari koje se mogu raditi. Budući da se blic često upotrebljava, kao što sam rekao sad, za dosvjetljavanje, možda ne za osvjetljavanje scene, zna biti problema sa white balanceom, to jest sa balansom bijele, gdje blic sam po sebi proizvodi, osvjetljava sa svjetlom čija je temperatura, nazovi boja, to jest temperatura sunčanog dana. 5400-5600 kelvina, ovisi koji je već proizvođač kako to postavi, ali otprilike u tom negdje range-u temperature rade blicevi. Ako imamo, na primjer, osvjetljenje unutrašnjosti pomoću onih fluo cijevi, imamo nešto što se zove zelenkasta svjetlost, budući da koliko god mi sami po sebi ne vidimo razliku u svjetlu kad smo unutra, ako se okine blicom ova fotografija, fotoaparat će postaviti da je balans bijele na oko 5600 kelvina i ako je riječ o licu, to jest o osobi, koža će izgledati čisto u redu. Samo sve ovo
u pozadini, to jest okolo što je većinom osvjetljeno putom te fluo rasvjete, na kraju bude zelenkasto. Jer ta fluo rasvjeta dodaje tu malo zelenkastu komponentu svemu i stoga u stvari moramo promijeniti boju samo ovog svjetla da je slična kao i ostatku te trenutne rasvjete. U tom slučaju koristimo ovako nešto, to jest ove nekakve takve folijice za fluo rasvjetu, specifično zelenkasto, malo još dodatno na ovaj način pozelenimo. Znači, postavimo da u stvari sami blic radi više zelenkasto svjetlo, a ne ovo standardno bijelo, da tako velim. I u tom slučaju će balans bijele biti po cijelom kadru jedinstven. Neće biti da je jedan dio izgleda zelenkasto, drugi dio da izgleda normalno. Ili što zna biti često kad je riječ o nekom sunčanom zalasku ili pak svijećama, da sve izgleda vrlo onak žuto, toplo, a lice na primjer bijelo. U tom slučaju upotrebljavamo ovako folijicu. Znači, u smjeru svjetla koji trenutno već postoji, da se dosvijetli sa svjetlom iste temperature kao što je u tom trenutku okolno svjetlo. Tako da, evo, to je nešto naprednije što se može napraviti kad je riječ o fotografiranju gdje nije baš uvijek dnevno svjetlo, dnevno sunčevo svjetlo. Nešto što je također moguće uz bliceve je upotrebljavati i nastavke. Koliko god je ovo je bio prikazan nastavak da se iz običnog usmjerenog svjetla napravi svjetlo koje svih 360 stupnjeva osvjetljava, možemo imati i nastavke poput ovoga recimo. Za usmjeravanje u točku snut koji tada ima neki tu nastavak koji možemo direktno koliko toliko praktično staviti, vezati i imamo sad stvarno usmjeravanje svjetla iz onog relativno širokoga pojasa gdje inače svijetli blic u točku, na primjer. Može se normalno i proširiti, te postoji i drugačiji nastavci, da li u obliku možda čak i nekih beauty diševa ili softboxeva. Osim ovakvih stvari, nešto što je moguće su i adapteri koji će biti primijenjeni tako da sami blic staviš u adapter. Imaš mjesto za stalak, to jest nastavak za stalak, a s druge strane postoji mount za koliko toliko standardizirane standardiziranu studijsku opremu. U ovom slučaju je riječ o Bowens mountu gdje postoji od softboxeva, beauty diševa i ostalih stvari koje se upotrebljavaju u studiju modifikatora svjetla, gdje se može samo kao da studijsku rasvjetu postaviti ovdje, a izvor svjetla bude blic. S time da napomena, kad se blic upotrebljava u tom smjeru, dobro je staviti ovaj nastavak, budući da svi ti modifikatori svjetla su prvenstveno dizajnirani da budu upotrebljavani sa studijskim svjetlom koje raspršuje na sve strane. I tada blic bolje da radi ovako, da simulira takvo svjetlo, nego da bude usmjeren, budući da ako ga ostavimo da bude usmjeren, može biti da neće biti baš taj modifikator svjetla toliko optimalno dobar, to jest u onom smjeru
zračiti svjetlo kako je zamišljeno. Zato, ako već radiš sa nekim studijskim modifikatorom, svako ovo gore, na blic, da se može upotrebljavati na taj način. Aj sad, kad smo već tu, ovo je normalno da u stvari više nije na samom fotoaparatu blic. Znači, moramo ga nekako i spojiti da je taj blic negdje odvojeno stavljen na stavak zajedno s modifikatorom. Postoje kao prvo žičani spojevi, to je žice kojim se može jedno i drugo spojiti, znači mount na fotoaparatu sa ovim pinovima na drugoj strani, koji je onako, obično su to žice koje su kojih 1,5 m, onako izgleda kao one stare telefonske zafrkane i moram priznati da ja baš nisam imao nešto sreće s njima, uglavnom su mi se dosta brzo trgale jer nije to baš nešto praktično da možeš ti koliko toliko to natezati i nije baš super. Ali super stvar je što danas većina ima neki radijski prijemnik, možeš dokupiti radijski transmiter ili čak ako imaš neki stariji blic, dodatno kupiš radijski prijemnik, to jest receiver za određeni transmiter, staviš na fotoaparat transmiter, receiver je s ove strane i upravljaš s blicem putem ovoga. Znači, u tom slučaju blic može biti negdje odvojeno, obično po specifikacijama to zna biti da je moguće i do 100 i više metara odvojeno i putem radijske veze upravljaš sa blicom, sa zoomom, sa jačinom blica i ono što je interesantno može biti tada u tom slučaju uz neki dodatni modifikator studijski da imaš tako postavljeni taj blic, to jest izvor svjetla. Tu je svakako prednost u tom slučaju da je i ovaj aparat, to jest transmitter i receiver, da su, ili kako bi se nazvalo sad to, triggeri. Ja. Većinom se danas to zove trigger, ali ok. Da trigger ima te dodatne funkcionalnosti kojima će moći i po potrebi možda prenositi TTL signale, ali isto tako i HSS. Da imaš dodatno mogućnost upotrebljavati već u smjeru u kojem želiš. Tako da to bi bile te neke napredne stvari. Kako je u stvari moguće dodatno upotrebljavati bliceve, bljeskalice i na koji način ima dodatne funkcionalnosti koje ti mogu pomoći u radu ili u nekim određenim uvjetima gdje je već nešto drugačije od najosnovnije te upotrebe. Ako te zanima još nešto dodatno ili misliš da sam nešto preskočio, svakako komentiraj, a za koga misliš da bi bilo korisno, šeremo ovu epizodu i naravno prethodnu u osnovama. To je bilo to za ovaj puta i pozdrav, Bog od Darka.